Uz MTEL 3G mrežu i najbrži internet. Budite u kontaktu sa svojim prijateljima bez ograničenja. Uživajte u poslovanju na svakom mjestu i osjećaju nevjerovatne mobilnosti u svijetu najsavremenije tehnologije. Komunicirajte bez prepreka na Samsungu i5700 Spy Switch od 1KM ili na Acer Aspire One Netbooku sa 3G USB modemom već od 199KM. Osjetite pravu 3G slobodu. MTEL. Imate prijatelje.